gospođe i poštovana gospodo, dobro nam došli na ovo izuzetno zanimljivo predstavljanje knjige Putom sunca, crveni bojovnici iz Horezma. Upravo smo slušali mlade snage, Andriju i Mavra Dobrinića, Dobričića, koji su izveli Sopce, zapravo to je grupa Sopce, iz Kaštel Vrbnika, a melodija se zove Mantinjada i zapravo predstavlja uvodnu pjesmu. Pa evo, s obzirom da imamo veliki program i puno predstavljača, dopustite mi sad najprije da pozdravim cijenjene goste koji su nam došli ovdje. Imamo državnog tajnika Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Hrvatske, gospodina Zvonka Milasa. Dobrodošli. Imamo kolegu Nikolu Mažara, koji je državni tajnik za stambeno zbrinjavanje. Zatim doktora, profesora doktora Damira Borasa. Gospodina Đuru Vidmarovića, predsjednika Društva hrvatskih književnika. Bivšeg predsjednika Matice Hrvatske, doktora Stjepana Damjanovića. Ne znam da li se neko ovdje sakrio još, pa se ispričavam ako ga nisam vidjela, ali svakako i moga kolegu iz društva diplomatskog, iz diplomatske udruge Zvonimira Marića. Dobrodošao. Zato što nema često puta naših kolega diplomata, su oni na različitim drugim obavezama, ali mi nećemo to zamjeriti. Ovdje najprije moramo zahvaliti svima koji su sudjelovali u pomoći da se ova vrlo zanimljiva i vrijedna knjiga proizvede i da ogleda svjetlo dana. Tu su financijski pomogli Zadarska, jedan niz zadarskih gospodarstvenika, zatim lokalna i regionalna samouprava, te općina Punat na otoku Krku. Osobita zahvala naravno ide Matici Hrvatskoj i njezinom predsjedniku, doktoru Stipi Botici. Tu je bilo zahvala. Bilo je tu još jako puno onih drugih, to bi bila jako duga lista, ali to se može vidjeti na programu svih koji su sudjelovali u prikupljanju financijskih sredstava, jer je to knjiga od 500 stranica sa puno likovnog materijala, mapa i fotografija, tako da je tu bilo jako puno dobrotvora. U svakom slučaju, s obzirom da je knjiga evo tu pred nama, moramo reći da je nakladnik ogranak Matice Hrvatske Zadar, a urednici su Ante Uglešić i Ivica Vigato, recenzenci su Vanda Babić i Denis Vekić. Neki su od njih ovdje, ali ne svi. Ko će predstaviti knjigu? Dakle, prvo ćemo zamoliti predsjednika Matice Hrvatske, profesora doktora Stipu Boticu, da nam predstavi knjigu. Nakon toga ćemo zamoliti profesora doktora znanosti Antu Uglešića, s obzirom da on povjesničar i da zapravo cijeli život prati te teme. On će nam moći reći i ovu podlogu u ovoj knjizi. Zatim ćemo govoriti, predstaviti profesora doktora znanosti Serđu Dokozu. Ne znam, vi vjerujem svi poznajete ove našu gospodu, jel? Koji će također govoriti vrlo opsežno o ovoj vrijednoj knjizi. I na kraju, naravno, predstavit ćemo autore. A sad samo kratko. Doktor Botica je svima dobro poznat, pa s obzirom da se puno bavio upravo govornom hrvatskom tradicijom, govornom književnošću, i o čemu je napisao čitav niz radova i knjiga, mislim da će biti najbolje da nam on da uvodno izlaganje o tome što zapravo imamo sad pred sobom. Izvolite. Na
Naravno, učinit ću to s velikim zadovoljstvom. Neću biti... Neću biti predstavljač u onom smislu da nekako govorim što se nalazi od početka, od prvih korica do završnih, ali ću malo progovoriti o onome što me zadirilo u ovoj knjizi. Ja vas srdačno pozdravljam. Iznimno mi je drago vidjeti u podne ovako lijepo ispunjenu našu veliku dvoranu. Onaj ko je rijetko ovdje u našoj matici, dvorana koja nosi ime najvećeg matičina dobrotvora, donatora, Jure Petričevića, osobe koja je, eto, dobar dio svog imetka ostavila matici Hrvatskoj da učini nešto vrijedno, ja bih rekao, u naše dane za dobrobit hrvatskog naroda. I hvala mu lijepa i matice si mu se odužiti na najbolji mogući način. Vodimo brigu da njegove posmrtne ostatke prenesemo iz tuđine u domaću, na domaću grupu. E sad nešto malo o ovoj knjizi. Dakle, jedna nevjerojatno, ja bih rekao, složena, vrlo zahtjevna građa, na jedan put se našla ukončena. Građa o predajnoj kulturi. Ta predajna kultura u svih naroda svijeta izvršila je nevjerojatno važan utjecaj za formiranje i nacionalnog i kulturnog identiteta. Predajnu kulturu imaju svi narodi svijeta. E sad, u tim predajama koje je narod najprije stvorio, a zatim je zadržao, pa ih je upustio da imaju iznimnu funkciju, snalazili su se narodi koje kako. Zašto ne bismo krenuli od naše Biblije, od Svetoga pisma? Pet prvih knjiga, Petoknjižje, čuvalo se usmenom predajom dugo vremena. I naravno, sigurno je bila jedna okosnica koja je imala čvrst teocentrični stav Boga stvoritelja i sve ono što se događalo, kažu zastupnici tako najstarijih predaja, pa i mitskih predaja, predajne kulture. A predajnu kulturu, agrafijsku kulturu i drugi narodi su na svoj način imali i održavali. U hrvatskom narodu pisana riječ pojavila se davno, naravno. Hrvati kad su došli u ove krajeve, a dolaza Hrvata upravo i njihovo podrijetlo, ova knjiga itekako problematizira. Bili su u agrafijskoj fazi svoje kulture, bespismenoj. Ne nepismenoj, nego bespismenoj. To su dvije različite riječi. I mislimo kako su odmah stupivši na ovo tlo koje je imalo već ranije pisanu kulturu, da su odmah opismenjeni. Nije to išlo tako. Oni podaci koje za, recimo, proučavatelje ovakve kulture su značajni, možemo neke podatke. Kulturni antropolozi kažu, evo, podataka koje iznosim, ja bih rekao, s punom odgovornošću. U Marulićevo doba oko 1500. Broj opismenjenih Hrvata bio je oko 1,5%. 1,5%. Da smo živjeli u to doba, koliko nas ovdje ima, možda bi dvojica bili pismeni. A drugi su bili
Dakle, pripadnici one agrafijske kulture. Mislimo kako će iza toga ići jako brzo. Neće ići brzo. Duo secula plorant iz Kroacije. Iza toga 200 godina do 1700. Jedva da se broj opismenjenih Hrvata povećao. I ulazimo u 18. stoljeće, ni tada, možda tijekom cijelog tog stoljeća, je li bila dvoznamenkasta opismenjenost među Hrvatima pitanje. Prema tome, narod je morao biti oslonjen na tradicijsko, na predajno, na ono što se prenosi iz generacije u generaciju. Kakve su se sve predaje stvarale, stvorile i u narodu održavale, Bog dragi zna. Još ću samo kratko da vas ja ne zamaram nečim drugim. Kad je Matica Hrvatska željela pokazati kulturni identitet hrvatskog naroda, onda će u tom identitetu biti jako, jako važna ona predajna kultura koju su imali. I pristupila je negdje 1860. godina u sakupljanju narodne građe. O životu, običajima, unutar toga i u narodnim pjesama, predajama i svem onome što predstavlja ovo. I hvala dragom Bogu, Matica je do svršetka tog stoljeća prikupila 257 rukopisa. Autentičnoga gradiva, što je predstavljalo taj tradicijski pogled našega naroda na sve ono što ga je okružilo. Najviše pjesama. A pjesma je imala tu nevjerojatnu moć da je izvrsno čuvala ono što je, eto, bilo važno narodu. Daleko bolje to čini pjesma nego priča ili neka nevezana građa. E, Bože dragi, kako znam, pregled tih 257 iz ovog područja, odakle je naš dragi zapisivač narodnog blaga ovo sve lijepo napravio, iz tog područja imaju svega 2-3 relativno kratke rukopisne zbirke. A iz njih se mogao stvoriti, trebao stvoriti jedan nevjerojatno zanimljiv, važan, obdržavajući, a možda i obvezujući pogled na ono što Hrvati misle o sebi. I evo u naše dane, ne baš u naše dane, uglavnom negdje od negdje 50. i 60. godina, hvala dragom Bogu, izvrsni kazivači s Krka kazivali su nevjerojatnu građu o tome što je, eto, do našeg vremena dobro o tome tko su Hrvati, što rade, kako putuju, kako grade, kako ratuju, kako žive, koje životne preokupacije imaju i tako dalje i tako dalje. Svega toga ćete naći u ovoj izvrsnoj knjizi. Ona zadire u našu prapovijest, naravno, o tome tko su Hrvati, odakle dolaze, zašto su odabrali biti i ostati ovdje na našem tlu. Svega toga ima izvanredno lijepo u ovoj knjizi. A onda razno razne povijesne okolnosti koje su pratile život Hrvata od dolaska, recimo, 7. stoljeća na ovamo u važnijih desetak izvanredno zanimljivih povijesnih događaja koje je narodni pjevač opjevao. Autentično je zapisano gradivo. Ja bih najradije govorio o nevjerojatno čvrstom, autentičnom, ja bih rekao, gotovo pedantnom radu našega zapisivača. On je pohvalio svoje kazivače, naročito jednoga, o njemu će govoriti mnogi, ali i nekoliko drugih kazivača. I to je ono predajno što se, ja bih rekao, nevjerojatno čuvalo. Sad ću biti malo melankoličan. Da se ova knjiga pojavila negdje početkom 19. stoljeća, negdje 20. godina, ne bi natko nodilo bio oslonjen 90% na Vuka Karadžića i njegovu rekonstrukciju Minskoga. Imao bi
ovdje pred sobom nešto nevjerojatno što je svojstveno Hrvatima. Ha, naravno, ne možemo sada ono što nismo učinili u to doba, ne možemo, ja bih rekao, možemo žaliti da nije bilo, jer ova predaja živjela i tada. Možda nije imala kazivača kao što je bio ovaj, ali je predaja bila. I bila je predaja. Stara vjera Srba i Hrvata, Nogilova, naravno da je zanimljivo djelo. Mitskoga sadržaja, no ona je utemeljena na Karadžiću. A Matica Hrvatska je upravo pristupila sakupljanju narodnog života i običaja da bi pokazala da Hrvati imaju nešto drukčije nego Karadžić to, koji je genijalno to iskoristio da bi, ja bih rekao, cijelome svijetu pokazao naravno svoje srpstvo i služeći se ukradenim raznoraznim stvarima. Kada je Karadžić objavio našu Asanaginicu, izvršio je promjenu u svakom stihu. I naravno, evropski kulturni centri još uvijek misle srpsko, sve srpsko. I ova knjiga će pokazati da Hrvati imaju svoju nevjerojatnu tradiciju, da je dio te tradicije zapisan, ali da je on dopro do našeg vremena, brodeći tisućama godina, to je nevjerojatno. I reću i ovo, ova knjiga i ono drugo što će biti iz građe koju imaju ovi ljudi, a kod pravih znanstvenika i dobronamjernih ljudi promijenit će puno toga. Biće tu i sporova, naravno, oko niza detalja. Ali ono autentično što je narod držao, narod Krka, koji simbolizira ovdje sve Hrvate, to je nešto neviđeno. I iznimno sam ponosan, zadovoljan da ovdje u Zagrebu, u našoj središnjici, u Matici, možemo evo uputiti stručnoj javnosti ovu knjigu, pa neka prosuđuje. Našem dragom ogranku iz Zadra, koga predstavljaju ovdje istovrsni ljudi, naši pravi matičari, profesor Jurić se ispričao, predsjednik ogranka, ali tu je zato Ante Uglešić, koji dvi nad svime što je naše domaće, autentično Hrvatsko. I dragi moji, lijepo vam srdačno zahvaljujem da možemo, evo, pozdraviti ljude koji su nas obdarili. Da, pravi da, ovim vrijednim stvarima, da malo, ja bih rekao, budemo ponosni na svoje tradicijsko, hrvatsko, kulturno, naše domaće. I hvala svima koji su pomogli i obisnuće ove knjige i naravno život koji će ona imati sada kada je, ja bih rekao, dostupna i stručnoj javnosti. Najljepša vam hvala svima. Profesoru doktoru Anti Uglešiću, to je ugledni arheolog i povjesničar, studirao u Zagrebu, Zadru i Dubrovniku, ima naravno bogatu biografiju, puno objavljenih djela, ali bih htjela naglasiti da je radio i na određenim istraživanjima arheološke naravi i to je sa velikim doprinosom sudjelovao na istraživanjima više lokaliteta. Dva znanstvena projekta je vodio, i to na Glavčini i Plakoštane, Crkvenica, gdje su polučeni izuzetni rezultati. Sudjelovao u ponovnom osnivanju Zadarskog sveučilišta, gdje je bio i prodekan, a kasnije i prorektor Filozofskog fakulteta i napokon i rektor sveučilišta. Dopisni je član Međunarodne inženjerske akademije i stekao je titulu počasnog doktora znanosti. Izvolite. Hvala lijepa. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji. Osobito me raduje što vas prvo mogu pozdraviti u ime profesora Jurića, koga je naš predsjednik spomenuo, koji nažalost nije mogao
biti danas nazočan s nama, ali je mene ovlastio da pozdravim u ime Matice Hrvatske ogranka u Zadru. Inače, naš ogranak u Zadru je upoznat po tomu što baš izdavačka djelatnost, rekao bih, je jedna od vrlina i svake godine taj ogranak nas obdari novim izdanjima koji su vezani uz različite aspekte života. Tako imamo od znanstvenih knjiga, popularnih pjesama, svega pomalo. Tako da je između ostalog i ova knjiga dio toga. Zapravo, ja bih vam želio reći kako je ona nastala i na taj način da sam ja postao glavni urednik te knjige. Zapravo, ja kao vizorno arheolog, a završio sam i povijest kao drugi studij, puno toga sam još kao dijete slušao od svojih starih i isto tako kako sam se sa svojim životom kao dijete vezao uz prostore koji su bili povijesni, što je na mene i utjecalo zasigurno da budem ono što jesam. Tako sam i mogao i iz vlastita iskustva vidjeti što znači stare priče, predaje o različitim stvarima koji su vezani uz mitove, legende, ali istinite stvari. I kada sam došao u dodir sa ovim osobom građom, a to je bilo na način da sam se sastao sa jednim od autora, pukovnikom Leonardom Elešekom, koji mi je poslao jedan dio materijala, a ono što me osobito oduševilo, ja sam isto tako izvorno Čakavac, ali kad sam vidio kako je on dobro, koji je sasvim suprotno, iz drugog dijela zemlje pod rijetom, dobro te pjesme na štokavskom narječju prepjevao. Najprije ta građa koja je svakim danom sve više i više rasla, jer nisam odmah dobio sad materijal, ali ono čega sam se pribojavao je zapravo što će reći jedan znanstvenik, pa sad nekakve legende i pričice koje su proizašle iz narodnog prikupljanja i naravno narodnog života otoka Krka. Međutim, kad sam sve dublje i dublje ulazio u tu građu, odmah sam shvatio da to nisu zapravo samo puke priče. I kada sam i drugim kolegama, među kojima su i geografi, na primjer, profesor Magaš, koji je i autor geografije Hrvatske, a sada uređuje najveću monografiju Hrvatske koja će imati nekoliko svezaka, i pitao ga za savjet, on mi je prvi rekao, pa zar misliš da su ove stvari koje su unutra mogle tek tako nastati? Kako su ljudi pred više od 100 godina znali za ove nekakve toponime, a još nije bilo ni povijesti prave, a naravno za neke nikad niko nije ni čuo. I drugima sam još dao to na razmatranje i nakon toga sam zapravo shvatio da se radi o izuzetno važnoj građi koju treba objaviti. Jer da je nismo objavili, pitanje je što bi bilo sutra. Te građe ne bi bilo. Ta građa prvenstveno je iz nekoliko aspekata nama značajna i zanimljiva. Naravno, iz književnog aspekta, jer ona je veliki, odnosno dijelovi njezini su zapravo književna djela. Geografskog, što sam isto tako spomenuo,
donose se lokaliteti koji govore o našoj prošlosti, koji nisu izmišljeni, počevši od imena rijeka, planina, mora. I ono što je zanimljivo, sve to ima i svoj naziv u čakavskom govoru, što je opet vrlo zanimljivo. Što je prevedeno kako se zovu pojedini predjeli u čakavskom, kako oni zvuče. Jednako tako, naravno, za povijest. Za povijest koja govori o doseljenju naše, ne samo to o samih početaka, gdje je naša pretpostojbina vjerojatno bila, kako su se selili sve do naših prostora. I kad bolje pogledamo, iste činjenice nisu, naravno, sve izmišljene, ali o tome će nam govoriti više kolega Srećo Drkoza kao povjesničar i sa jednog povijesnog aspekta. I naravno, ta arheološka i povijesna vrijednost koja je zaista velika. Naravno, jedan od razloga zašto sam isto tako pristao da se to mora objaviti je činjenica da mi imamo svoju državu, ali naša povijest još uvijek nije istražena. I malo istražena. Ono što dajemo vrlo malo, to je za istraživanje naše prošlosti. I mislim da to ne smije biti tako. A jednako tako, tu prošlost često puta ostavljamo, da sad ne kritiziram svoje kolege, ja to nazivam ekskluzivom, kada se pokušava biti inovativan, ali naravno bez argumenata, bez činjenica, a mene prvenstveno kao arheologa zanimaju činjenice, a to je materijalna kultura. Tako da je i u tom kontekstu ona vrlo važna, vrlo značajna. Ono što sam još ostao zadivljen, ukoliko toga još ima, što je profesor Botica spomenuo, ovo je samo jedan mali segment i ovaj drugi dio koji se odnosi više na sam književnost, koju nisu pisali samo ljudi, odnosno nije bila samo dio narodne predaje. Nešto od toga su morali napisati i učeni ljudi, to su najčešće bili vjerojatno svećenici. I na taj način je ona dospjela do naroda koji su dalje prenosili svojom usmenom predajom. I toga ima jako mnogo, vjerujem da ćemo vrlo brzo i taj drugi dio dočekati, odnosno gotovo da to nema kraja koliko toga ima, što sam ostao i sam iznenađen kolika je zapravo ta narodna baština sačuvana upravo na našem Krku, kao prostoru koji je mali kontinent, bih rekao, a s druge strane je tako bio položen da je ipak bio na neki način, rekao bih, izoliran od svih, ne svih, ali od dijela koje su proživjeli neki naši drugi prostori, neki naši drugi gradovi. Zapravo, tog izdanja ne bi bilo da nismo imali prvenstveno sponzore koji su nam pomogli u tom. I osobito bih istaknuo gospodina Denisa Itića iz naše gospodarske komore, koji je bio taj koji je trebao prikupiti i koji je prikupio zapravo najveći dio sredstava za njeznu objavu. Ali naravno, bez naše matice, Ogranka u Zadru, ne bi bilo ničega da isto tako nisu razumijeli koliko je to važno i ne samo to, nego da zapravo, ako se ne objavi, možda sam spomenuo, sve se to može sutra izgubiti. I zato mi je dužnost zahvaliti svima koji su na bilo koji način pomogli izdavanje ove knjige, zahvaliti i isto tako zahvaliti, naravno, i svima onima koji su ne samo materijalno, nego na bilo koji drugi način
poduprli ovo izdanje. O sadržaju knjige će govoriti drugi, pa to ja neću sada. Nego bih još jedanput htio zahvaliti našim autorima, koji zanimljivo prvi put su se sreli na promociji u Zadru. To je bilo vrlo zanimljivo, to nisam ni ja znao, nego su napravo sve su radili telefonski i preko kompjutera, mailom. Tako da je, evo, a to bi bila čitava jedna priča koja se može o tome ispričati, kako je to zapravo nastalo, kako su se oni sreli. I zapravo, ali sve je to bio napravo trenutak, jer uvijek ništa nije zapravo slučajno. I da nije toga bilo, ne bi bilo, naravno, ni ove knjige. Ne samo to da su se tada prvi put sreli, nego način na koji je to nastalo, ja kao urednik knjige mogu reći da je to zapravo ispada kao da su svaki dan bili zajedno, skup, za istim stolom, sjedili i na time, a kaže, prvi put su se vidjeli uživo kada je bila promocija u Zadru. I tako još bi tih momenata se moglo navoditi, ali naravno to ćemo ostaviti za jednu priču. Drugu. Zahvaljujem zato osobito njima dvojici. Jer to je način, kažem, kako je to nastajalo, ali s kolikom ljubavlju je to, evo, osobito bih istaknuo doktora Žica najprije kao čovjeka koji je imao ljubav prema svojoj baštini. Ono što oni danas najrađe priča svojim čakavskim. I ono što me iznenadilo kad sam došao na Krk kao čakavca, koliko se, nažalost, taj jezik, govor, izgubio od mlađe generacije. To mi moramo na neki način sačuvati tamo gdje je moguće. Ja sam s otoka koji je, nažalost, ostao velikim dijelom bez stanovnika, ali još uvijek i dio otoka čuva tu baštinu. Mi bismo morali, što sam i u Krku spomenuo, otvoriti dijelove svojih sveučilišta koji će proučavati tu građu, koja nije samo književna baština. To je nešto što fascinira koliko je to bogatstvo. I zato im od srca hvala i ovo izdanje prvo je samo postrek da naprave drugo, jer oni su već jedan i drugi rekao bih u tom filmu i već pripremaju materijal i građu za novu knjigu. Evo, time ću ja završiti, još jedan put zahvaliti svima, profesor Botici kao našem predsjedniku koji je omogućio i promociju ovdje u Zagrebu, a naravno da isto tako očekujem da ćemo se naći možda i prije godinu dana na ovom istom mjestu. Hvala vam lijepo. Jednu takvu ekipu da bi ovako vrijedno djelo, mogla bih reći, biser naše kulturne baštine sa jednog malog otoka, jednoj maloj oazi otvorio jednu veliku priču, jedan metanarativ za koji, kao što reče i sam urednik, tek sjedi nastavak. Ne može čovjek vjerovati koliko je to puno još toga ne pokazano, a izrečeno i zapamćeno. Pa evo, ja ću zamoliti sada profesora doktora Serđa Dokozu da nam se on pridruži ovdje. Profesor je redoviti na sveučilištu u Zadru, inače je povjesničar i završio je i talijanski jezik i književnost, latinski jezik i rimsku književnost. Čovjek koji je objavio 5 knjiga i puno drugih znanstvenih radova upravo iz ovoga područja, pa je doista jedan od najkompetentnijih da govori o našoj današnjoj knjizi. Izvolite, profesore.
Pozdravljam sve nazočne. Evo, mene je dopala najteža zadaća. Oni su ti hvalili, pozdravljali, a ja moram konačno reći nešto što se nalazi unutar korica ove knjige. Dakle, čujemo se. Ispred nas se nalazi zbirka pučke književnosti, praktično. Dakle, to je skup priča i pjesama skupljen u narodu na otoku Krku. Tema najčešće povijesna. I zato je nekako pripala dužnost povijesničaru da kaže nešto o toj knjizi. Nije lako, međutim, zahvaljujući dobroj uvodnoj studiji, to će nekako ići. Ja ću naravno tu studiju i citirati u više navrata. Kako početi? Otprilike, narod ima potrebu za svojom povijesti. Ima potrebu znati odakle što je bilo, kako je bilo prije njega. To je ona iskonska potreba koja se u određenoj mjeri na određene načine uvijek zadovoljava. Pučka književnost i pučka povjestica je jedan od tih načina. Otprilike, kako svrstati ovo što se nalazi u ovoj knjizi? Znamo da postoji, evo, već su se pozvali ovdje na Bibliju, ja ću još jednom. Dakle, postoje evanđelje, postoje službena evanđelja, Matej, Marko, Luka i Ivan. Međutim, postoji čitav niz apokrifnih evanđelja. Ta apokrifna evanđelja su samo ona evanđelja koja nisu dobili pravo glasa, odnosno nisu dobili legitimitet. Ona su se uvijek i danas se koriste i u puku i u književnosti, a posebno u umjetnosti. Dakle, pola renesansne umjetnosti nastalo je na motivima upravo iz tih apokrifnih evanđelja. Dakle, kao što postoji službeni kurs i povijest i umjetnosti, tako postoji i ovdje u narodu, pored službenog historiografskog kursa hrvatske historiografije, postoji i taj pučki. E, u taj pučki kurs narodne književnosti ja bih ubrojio i ovu knjigu, odnosno sve što je u njoj sakupljeno. Kako uvodničar kaže, to je praktično enciklopedija geografskih, povijesnih, vojnih, diplomatskih, pomorskih, brodograđevnih itd. pojmova. Ona naravno kao takva ima i svoju književnu, i svoju povijesnu, i svoju etnografsku itd. vrijednost. Kao takva, ona se može shvatiti, kako kaže uvodničar, i kao čakavska pučka književnost, prelijepa, može se shvatiti i kao romantična pripovijest o hrvatskoj povijesti, može se shvatiti i kao dio običaja koji su zaboravljeni, pa ih upravo kroz ovo možemo prisjetiti, kao dio hrvatske mitologije, a isto tako, kako kaže opet uvodničar, oni najhrabriji će se udostojiti, pa će u njoj pokušati iščitati neke konkretne povijesne podatke. Koliko će ti podaci biti relevantni, koliko oni imaju legitimitet da uđu u službenu historiografiju, o tome tek trebaju buduća znanstvena istraživanja dati svoj pravorijek. Prilikom ovog čitanja moramo uzeti u obzir da je to pučka predaja, kao što sam rekao. Međutim, to znači da se ona prenosila s usta na usta, odnosno sa djeda na unuka, a to znači opet da je jezik bio onaj koji se morao razumjeti, a onaj čakarski u nekog doba renesanse, 17. 18. i dalje, 19. stoljeću, nije uvijek isti. Prema tome, vjerujem, i zasigurno jest, taj se jezik mijenjao od trenutka kad su ove priče nastale ili nastajale, pa do trenutka kada ih je u drugoj polovici 20. stoljeća ovdje nazočni autor zabilježio. Dakle, on ih je zabilježio od svoga djeda,
koji je govorio onom čakavštinom koja se govorila sredinom 20. stoljeća. Vjerojatno se, što bi trebali oni koji se budu baviti jezičnom analizom, u toj čakavštini koji je djeda govorio nalazi mnogo, mnogo ostataka onih starih slojeva, odnosno one davnije predaje, i ti ostaci bi trebali pomoći u odgonetavanju nastanka ovih priča. Naravno, već vidimo da je za ovaj posao potrebna, da su za ovaj posao potrebne i jezične, i književne, i antropološke studije. A tek onda bi mi, povjesničari, na kraju sabrali vrhnje od ovih što su to uradili i onda rekli svoje povijesno, odnosno mišljenje povjesničara, odnosno historiografsku ocjenu ovoga što se pred nama nalazi. Ovako, ja samo bacam impresije i to ću napraviti kroz cijelu knjigu. Naravno, po svemu ovome što sam rekao do sada, vidi se da je itekako ovo što je objavljeno bilo vrijedno tog objavljivanja. Na početku knjige nalazi se saga, dakle, prozna priča o nekakvom pra dobu Hrvata, pra povijesti Hrvata, kako bismo mogli reći. Ona ima sve elemente onoga što se u teoriji obično naziva zlatno doba određenog naroda. Dakle, to je ono doba kad su svi lijepi, krasni, pa su i u ovoj knjizi Hrvati visoki, stasti, žene jedre. Dakle, to je doba bez znanja, to je doba nevinosti, vjerojatno su tek kasnije počeli griješiti i još nismo prestali. Dakle, nakon tog zlatnog doba slijedi sjećanje na to zlatno doba i to sjećanje se pamti u narodu i bilježi se, i to je jedan od motiva nastanka pučke književnosti, a ima elemenata koje sam ja uočio i sad i govorim u ovoj knjizi. Očito ima i onaj drugi, također važan element za pučku književnost, a to je pedagoški, praktičan. Naime, mora podučiti potomstvo o njegovim precima, mora stvoriti ljubav za svoje pretke, za svoj narod, za svoju domovinu, pa se i to može fino iščitati iz ovih priča, iz ovih pjesama koje se nalaze u ovoj knjizi. Nadalje, u prikazivanju mogu se lako uočiti arhetipski obrasci koji se koriste inače u tim starim narativnim dijelima nastalim više manje iz pučke tradicije. Recimo, uočava se, ako se kontinuirano čita, da imate onu osnovnu liniju priče i masu digresija od te priče, koje su toliko brojne da se pitate je li ta priča nastala zbog one osnovne linije ili zbog samih digresija koje opisuju razne životne situacije. Ali već oni koji znaju, već je Homer u svom pričanju i itekako koristi digresije, i kod njega ona osnovna priča je narušena razno raznim dodacima, pogotovo u ljetanjima bogova od ozbi, tako dalje. Prema tome, i to je element koji vezuje i ubacuje ovu knjigu, ova pričanja, u opći kontekst nekakve pučke književnosti. Čudni su dojmovi koji se pojavljuju prilikom čitanja, samo ću ovako nabacati neke kao što jezične, što povijesne. U trenutcima mislite da je netko čitao običan udžbenik povijest Hrvata Šišića, pa da je onda nekome pričao, pa da je to podrijetlo negdje kraj ognjišta neko pripričavao Šišića, pa zabilježio i tako nastala ovakva književnost. Međutim, onda vidite takve detalje i takve opise nekih prošlih događaja, više načina života i svakodnevnice, izrada mača, izrada ruka i strele, broda, ponašanje u svakodnevnici, da
se zapitate, a nije to baš prepričani Šišić, jako ona osnovna linija na to ukazuje, nego tu mora da je bilo nešto dublje i veće iz čega je to moglo proizaći. Dalje, nakon ove prve sage koju sam spomenuo, slijedi čitav niz priča i pjesama, uglavnom povijesne tematike, koju je autor, odnosno uređivači, koji su poredali kronološki, odnosno vezane za određene povijesne događaje, uglavnom vezane za srednjevjekovnu hrvatsku povijest, pa tako nakon saga nalazimo i dodire s Avarima i priču koja je vezana uz Višeslavu krstionicu, zatim sukobe sa Francima, a priča o Ljudevitu Posavskom koji na neki način se provlači kroz to, pa kontakte s Mlečanima, Zvonimirova smrt, zauzeće Zadra 1202. Čak i ona bitka kod Korčule između Venecije i Dženove, najkrvavija bitka između ta dva suparnika, i na kraju dolazimo i do Lepanske bitke. Dakle, sve su to događaji koji su očito ušli u narod, ne možemo govoriti kako, i koji je očito narod na svoj način doživio i prepričao, odnosno prepričavao iz generacije u generaciju. Zbog svega toga bilo bi malo nezgodno u ovakav fini narativ iz puka ulijetati sa hladno znanstveno kritičkim aparatom, jer bi time praktično nanijeli štetu samo toj teksturi, samo toj poetičnosti koja se provlači kroz priče. Očito ju treba sagledavati na jedan drugačiji način, više kao dio narodne tradicije, a manje kao egzaktnih podataka i znanosti. Očito kažem, radi se o sakupljenom narodnom blagu. Zna se koga je zadnji zapisao, zna se od koga je zapisano, međutim, nemoguće je utvrditi kako je nastalo. Nemoguće, evo, mi smo se vozili od Zadra do Zagreba i cijeli put smo se prepirali i razglabali i nismo ni do čega došli. Dakle, kažem, ponavljam, pored one priče koja se može naći u svakoj hrvatskoj povijesti, postoje čitav niz drugih priča, čitav niz detalja i javlja se čitav niz upita koji upućuju da stvar nije tako jednostavna. Stoga bi se složio s priređivačem da je ovdje kod ovako prelijepe čakavske pučke pripovijesti vrlo nezgodno, tamo gdje se isprepliču mašta i zbilja, vrlo nezgodno ulijetati s pitanjem autentičnosti, jer pitanje autentičnosti se može reći, a kada? Da li u trenutku nastanka, da li u trenutku bilježenja ili općenito kao takve, kao narodne predaje. Pitanje autentičnosti ovdje mora se oblikovati na jedan drugačiji način. Budući da već više navrata spominjem ovu prelijepu čakavštinu, samo ću spomenuti par primjera koji su mi ostali upečatljivi u sjećanju. Pa recimo, u knjizi se priča, jel, naracija ide, teče svojim tijekom i koriste se razni termini. Recimo, za Sredozemlje ima termin velmorije. Dakle, neko veliko more, jedan od onoga koji je došao iz Jadrana sa Krka, Sredozemlje je itekako veliko more. Dalje, postoje termini za Crno more, Azovsko more, tamo Mramorno more, što prije svega upućuje na to da su oni koji su stvorili termine, svoje nazive za ta mora, morali tamo puno puta odlaziti da bi ih nazvali svojim imenom. Otprilike kao što mi ne zovemo Rim Roma, nego zovemo ga Rim, jer smo vezani s Rimom od naših početaka, kao što za Veneciju kažemo Mleci, jer to je naš naziv, Mlečani, Mleci, Mleci, tako dalje, Mleci,
Dakle, mi ga zovemo onako kako našem jeziku i uhu paše. Tako i ovo Vermorije, Sredozemlje, vjerujem tako, takav postanak i ovog Vermorija, Sredozemlja, a isto tako znamo da su još Rimljani nazivali ili Crno more Pont, pa imamo Ovidijevo ex Ponto. Ovdje je Crno more također Pont, a kraj njega je njegov zaljev Azovsko more koje se naziva Mići Pont. Mići Pont, a Mramorno more koje se nalazi naravno između Crnog mora i Sredozemlja naziva se Meju Pont. Dakle, nije mogao netko na Krku sjediti, nešto piti i zamišljati i nazvati ova imena. Moralo se to proputovati više puta i više puta da bi se imenovalo svojim imenima. Još slijedi čitav niz takvih riječi, vrlo zanimljivih, ja ih neću govoriti sve, samo ću još spomenuti, recimo, albanska obala se naziva Vlaško Primorje, što za one koji se bave Vlasima je od izuzetne važnosti. Vlaško Primorje, a Dinaridi, Dinarsko gorje, Vlaško gorje, i to je posebno važno. Prije dvije godine umro je najveći stručnjak Mirdita, da je živ, ovo bi mu puno značilo. Dalje, recimo, za vatrogasce to su ognje duši, dakle oni koji duše ogen, i tako dalje, i tako dalje. Zanimljiva je hrana, dakle u tim pričama iz svakodnevnice koje se pronaše u sklopu ovih povijesnih priča, priča se i o hrani. Ja iz osobnog iskustva i srednjovjekovnih dokumenta znam da se kod nas uglavnom koristio ječam, ordeom. Jer je bio unosniji, jer je manje tražio gnoja nego pšenica, jer je više donosio, ječmena kaša bila je u našoj povijesti kruh naš svagdašnji. Ovdje se priča o raži, mješavini raži i pšenice. To je na neki način ipak korak iznad oza, odnosno ordeuma, odnosno ječma. Kao bi se nekako mogli reći da su ti naši, ako je to doista naša povijest, da su ti naši preci malo bolje jeli prije nego kad su došli u ove kraje. Pored toga spominje se naravno neizbježna kravata i spominje se kako su ti vojnici hrvatski u ono vrijeme imali tu kravatu na te kockice, a svaka boja kockice i vrsta raspored kockica označavao je određen čin. Međutim, cijela ova pučka predaja nije nepoznata, o njoj je još govorio Alberto Fortis, ili čuveni putopisac kroz Dalmaciju. Zatim iz nje je još Mihovil Lovrić objavio 8 kratkih epskih priča, 30 pjesama, tako dalje. Dalje, tu je još dr. Mate Šimundić u Čakavskoj riječi objavio prije 30 godina, 20-30 godina, prilog hrvatskom vojnom nazivlju i oružju. Dakle, ovoga materijala ima, tu i tamo se tko sjeti, zagrabi, dade u javnost, a ostatak stoji. Evo sad je spomenuta ekipa krenula ozbiljno i sustavno. Prije što nešto kažem o povijesnim dimenzijama, barem nekih tema koje se ovdje provlače, samo bih napomenuo da je stav službene historiografije, ne samo kod nas, nego i svijetu, o toj narodnoj predaji poprilično negativan. Dakle, nastao je ta prikupljena narodne bašte, kako je smo čuli, nastalo je u 19. stoljeću, to je doba buđenja nacije, to je doba formiranja nekih od najvećih europskih nacija, kao što je Njemačka, Italija itd. Pa su upravo braća Grimm u Njemačkoj začetnici ovoga prikupljanja narodne predaje, narodne baštine. Naravno, oni su to radili iz nacionalnih pobuda s ciljem da se opiše duša naroda. I to je lijepo i krasno, međutim, oni su u tom svom poslu zagrabili toliko duboko i daleko da su čak
tom predajom pokušali kontrirati, parirati službenoj historiografiji, odnosno popunjavati sve one praznine koje, za koje službena historiografija nema egzaktnih povijesnih dokaza, popunjavati ih iz ove baštine tradicije, što je dovoljno do puno zabuna i prepirki prepucavanja, pa je tako službena historiografija na neki način se negativno izrazila, odnosno zauzela stav prema ovim pučkim predajama. E, sad bih rekao samo par primjera konkretno iz povijesti. Prije svega, ovdje se govori o temi koja je vrlo aktualna, oko koje se stalno lome koplja do apsurda, a to je podrijetlo, geneza Hrvata. Dakle, dok naša službena historiografija počinje i skoro pa završava na one tri kronike, dakle Tomak i Đakov, Pop Dukljanin i Konstantin Porfirogenec, i dok u službenu historiografiju još nisu prodrli čak ni oni tanajski listići koji su otkriveni već prije 150 godina i više malo, ova predaja, ova priča, ove priče sa Krka pričaju daleko, daleko o ranijem razdoblju. Ovdje se priča o onome što sam već nazvao pradomovina. Dakle, ako se za pradomovinu uzmu tanajski listići, odnosno područje pored Crnog mora, ova predaja, kako je nastala, nitko ne zna, ni Bog kako bi se kazao, ne zna. Ova predaja govori o nekim Hrvatima, negdje na području Afganistana današnjega, oko rijeke Amudarije, na području gdje je nekad bilo carstvo Harezma, odnosno, to je carstvo doista postalo, nije izmišljeno, ono je postalo par tisuća godina, gore u Brdima, engleski Harizmija. Ono je postojalo i u sklopu njega postoji ova priča iz ove knjige koja govori o Hrvatima kao jednom od naroda podanicima cara toga carstva, koji su nakon propasti tog carstva napustili te krajeve, kažu današnjeg Afganistana, i prešli na područje Crnog mora. Dakle, pra povijest, ako je Crno more pravovijest. Nakon Crnog mora slijedi seoba, jeli, tu se formira narodna država, o kojoj se opet priča u ovoj priči na dugo i na široko, nakon toga slijedi opet seoba u našem kraju. Dakle, dok službena historiografija ima samo jednu fazu te seobe, ovdje su praktično tri faze. Naravno, uvijek moramo imati na umu da se radi o narodnoj predaji, da je licencija poetika normalna u toj narodnoj predaji. Međutim, to što o svim ovim temama službena historiografija ne kaže i ne zna praktično ništa, to sad dovodi u pitanje i ovo, ali i stavove službene historiografije. Postavlja se pitanje kako i zašto su te teme se pojavile na Krku, zašto nisu negdje drugo, što je to s Krkom. Ali to ćemo malo kasnije pokušati da bi odgovorili. Kažem, službena historiografija, da kažemo nešto sad i o njoj, ona počinje recimo od Jordanesa, Jordana u 6. stoljeću, pisa Jordanesa u 6. stoljeću, koji prvi put praktično spominje Slavene, negdje između Njestra i Visle, koji zajedno s Bugarima i Antima napadaju Rimsko carstvo. Dakle, to je službena historiografija. Tanajske pločice koje su 2. i 3. stoljeća praktično prvi put spominje ime Horvat ili Harvat ili Hravat, već kako ih spominju. One još nisu zaživjele u službenoj historiografiji. Nakon toga ime Horvat, Hrvat, Horvat ili tako nešto, spominje se u Trpevoj darovnici, pa onom napisu u Šopotu i na još par kamenih napisa.
I to je sve što možemo govoriti o službenoj historiografiji u vezi etnogeneze Hrvata, odnosno imena Hrvata. Da ne prepričavamo sada Porfirogeneta i Vjeru Hrvatsku i Popa Dupljaja, Tomahi Đakona, na kraju krajeva, neću njih ponavljati naravno, to već i ptice na grani znaju, na kraju krajeva i oni sami kažu, i Porfirogenet i Pop Dupljani kažu da oni pišu na temelju starih predaja i priča. Dakle, ovo su stare predaje i priče. A Toma Arhidžakon i Pop Dupljani također pišu na temelju starih predaja i priča, naravno ne ovih, nekih drugačijih, jer postoje 10 varijanta i više tih priča, na temelju jednih piše Toma Arhidžakon i Pop Dupljani, na temelju drugih je sakupio doma na Krku nakon 1000 godina prepričavanja, možda ne tako. Ja samo nagađam. Na sve ovo javlja se u zadnje vrijeme službena i arheologija i lingvistika, i to s područja Ukrajine i Rusije, koji je jedan predstavnik među nama, koji napadaju, odnosno donose kompletnu novu toponimiju, kompletnu novu onomastiku s tog njihovog ukrajinskog područja, gdje se riječi Hrvat, Hrvat i tako dalje, tako dalje, spominje na stotine puta. To još u našu historiografiju nije prodrlo kao službeno, ali već uvelike kuca na vrata, pa onda i ova knjiga može pripomoći tom kucanju. Kažemo, tih tadanskih pločica koje su otkrivene negdje sredinom 19. stoljeća, trebalo je proći još desetine godina da se uobliči određena teorija. Uobličio je čuveni hrvatski povjesničar, Slovenac, Ljudmil Kaufman. Dakle, naš stari Kaufman je stvorio iransku teoriju, dakle teoriju po kojoj su Hrvati podrijetlom iz Irana. O tome koliko ta teorija drži vodu ili ne, nećemo sad, jer to nije ni mjesto ni vrijeme. U svakom slučaju možemo samo reći da u zadnje vrijeme je ta teorija nadmašila sve ostale teorije i recimo da je vodeća. No, to prejudicira čitavu preraspodjelu dobara, kako smo rekli, to prejudicira pojavu objašnjenje dvostruke teorije, valoriziranje i verificiranje dvostruke teorije, dakle teorija o doseljenju Slovena i posebno teorija o doseljenju Hrvata. Naravno, većina se već oko toga slaže, ali još uvijek službeno nije rečeno. Dalje, vrlo zanimljivo je u ovoj priči, što moram reći čisto kao zanimljivost. Prilikom pričanja doseljenja, naracije o doseljenju iz sa područja oko Crnog mora u naše krajeve, kaže se, priča se na dugo i na široko, da su Hrvati došli jednim dijelom preko kopna, a drugim dijelom preko mora. Naravno, ne ulazimo u to jesu li kopnom ili morem došli, možemo govoriti o jakoj hrvatskoj tradiciji u pomorstvu, što je bila nekakva potvrda tome, ali ne tvrdim, kažem kopno i more. Meni osobno, prva je pala na pamet asocijacija, one čuvene Ivekovićeve slike gdje Hrvati sa bijega gore prvi put u životu vide more, nekakav zbunjen pogled u očima. Ja bih ostao kod te slike, ne bi se pridružio ovima koji se zalažu za morski put. Dakle, to su samo impresije na ono što se u ovoj knjizi govori o etnogenezi Hrvata. Još ću par pričica ovako iznijeti. Recimo, spominju se kosezi. Kosezi, ako uzmete hrvatsku enciklopediju, kosezi su mali plemići u Sloveniji. Međutim, enciklopedija je fond općeg znanja, mi koji se malo više bavimo time znamo, da je baš tako. Dakle, još od Šafarika, Račkoga, pa onda Hauptmana, Šišića, Doljaka, Grafenauara, pa do sada akademika, slovenskog akademika Štiha, prepucavaju se nove se koplja hrvatskih i slovenskih povjesničara na temu koseza, odnosno postoje podaci, postoje dokazi da su Hrvati, doselivši se u naše krajeve, jednim dijelom nam otišli gore u Sloveniju, na području Slovenije, odnosno Karadžanije, nema ni bilo Slovenije, Korčka, Krajska, Štajerska,
i tamo na onom njihovom gospodarskom polju nešto radili, jesu li oni ti za koje se Hauptmann zalaže da su stvorili, i Antoljak, da su stvorili prvu državnu strukturu kod Slovenaca, tamo na gospodarskom polju, na onom prijestolju, ili nisu, ne ulazi. Ali ti kosezi se ovdje u ne više, nego više desetina puta spominju u ovoj knjizi, u ovim predajama. Dakle, taj pojam koji i nije baš dobro definiran i koji je vrlo rijedan u hrvatskim srednjovjekovnim dokumentima, ovdje se na Krku spominje kao normalno. Nadalje, autor dr. Žic mi onako pričanju rekao da za vrijeme Italije, za vrijeme Drugog svjetskog rata, mi smo se organizirali protiv Italijana u Koseze. U što? U Koseze. Dakle, ta riječ je na Krku skoro pa živa još uvijek. A mi debatiramo i pišemo rasprave i svađamo se itd. Vrlo zanimljivo. Dakle, pitanje što rade Kosezi na Krku, odakle su došli, odnosno jesu li prije bili rašireni na daleko širem prostoru, pa su prodorom Turaka i provalama zbijeni na Krku. O tom nećemo, samo nabacujemo impresije. Naravno, uz te Koseze već stari autor vezuju i Kosin, i Kosenac, i tako dalje, sve što ima korijen sličan tome. U dokumentima spominju se Veliki Kosin, Krbavski Kosez, Osočki Kosez, Brački Kosez, itd. U svakom slučaju, ti Kosezi se vrlo čudno nalaze na Krku. Još je nešto zanimljivo, vrlo zanimljivo, pojava kompletnog jednog panteona koji se pripisuje Hrvatima u ovoj knjizi, dakle priče o bogovima koji su bili u ono vrijeme hrvatski bogovi, nećemo ih svih ni navoditi, na čelu im je bog Hor. Bog Hor, znamo ga iz Egipta, još kod nekih samoistočnih naroda, a što radi kod Hrvata? Veliko je pitanje, opet naši dragi prijatelji iz Ukrajine pričaju da je to normalno da se povezuje, bar sam tako shvatio, Hor i Horvati na onom području. Ne bih u to ulazio, u svakom slučaju Hor sa ovim pričama vrlo često pojavljuje. Ja ću samo postaviti pitanje pred sve te puste hrvatske tradicije i baštine, što Hor radi na Krku, a nigdje drugdje. I to u tolikom broju spominje. Dakle, toliko o bogu Horu. Dakle, on vozi kočije, uvijek je bog sunca, on vozi kočije preko neba, kao što je obično radio i u drugim mitologijama. Na kraju ide spavati, je na kraju dana, tako dalje. Nećemo u to ulaziti. Dakle, još jednom, bog Hor začudo pojavio se na otoku Krku. Još se tu pojavljuju razni bogovi. Evo, Davor, Kiš, Dobrinja, Dažbog, Ištar, itd. Još ćemo par riječi, neću vas više gnjaviti, samo ću pokušati na kraju odgovoriti, upitati. Zašto baš Krk? E sad, dakle, kad sam sebi postavio pitanje što će u knjigu, zašto nije pojavila isto ovako na Braču, Hvaru, Korčuli, itd. Zašto baš Krk? Odgovora naravno nema, ali ja sam pokušao pretpostaviti neke stvari. Otprilike, prilikom seoba naroda, od onih velikih seoba, pa do kasnijih Mongola, pa do kasnijih Turaka, ti Kvarnerski otoci nisu bili zahvaćeni. Nisu bili na udaru, možda na udaru izbjeglica, ali ne direktnih ratnih pohoda, prema tome na njima se nešto moglo sačuvati, konzervirati. U tom kontekstu, u tom razmišljanju, moj kolega je napisao zanimljiv rad Provincija Jadartina. Dakle, Zadar je jedini ostao nesrušen, a ovo se vezuje na Zadar i to je bila Zadarska biskupija, cijelu povijest. Dakle, od Zadra preko Paga, Cresa, Krka i Raba, on je to nazvao kao praktično oaza, netaknuta oaza, kroz ova pusta
nadiranja Mongola, Turaka itd. Dakle, provincija Jadertina. Ne ulazim to koliko u pravu, koliko ne, ali nekog smisla bi se tu moglo naći. Nadalje, znamo da je upravo na Krku pronađen jezik koji nigdje drugdje nije pronađen, to je onaj veljovski. Dakle, veljovski jezik, da se sjetimo stare priče, to ne Udina, jedina osoba koja je zadnja govorila tim jezikom, Barton, talijanski Barton, italijanski lingvista ga je uhvatio, praktično od njega presnimio cijeli jedan jezik, jedan jezični sustav, to ne Udina je umro, umro je jezik. I tu se može postaviti pitanje, zašto baš na Krku? Očito, ako je taj romanski jezik, koji nije talijanski jezik, to je romanski jezik, dakle, očito je nastao nakon pada Rimskog carstva, nakon rušenja romanstva kompletnoga, u jednoj oazi sačuvan jedan vid romanskog jezika koji nije talijanski, nije nazvan francuski i španjolski, nego je danski. To se zna za Dubrovnik da je poznat 15. stoljeća. Ovo je u 19. stoljeću uhvaćen kao još živ zajedno. Prema tome, ovako opet pretpostavljam, ako je na Krku mogao se sačuvati jedan jezik od 1000 godina, a zašto se sva ova baština koja je dijelom pred nama nije mogla isto tako sačuvati? Očito taj otok ima nekih, da tako kažem, konzervansa za čuvanje starina. Eto toliko. Hvala. Sopce još jednu, da se malo odmorite, imate emocije, Mavro i Andrija. Kako ti je to, Mavro? Mavro i Andrija. Dobro.